Ostajem ti dužna nenastalih riječi i dana današnjeg u kojem ti zahvaljujem na otkrovenju Cervantesa i onoga što postoji. Dužna ti ostajem zvuka potpetica jureći sretno. Zvuk nekadašnje muzike iz mog automobila dok se bori za svoj glas ti prošapuće o onome što ti dužna ostah. A ja, lutalica vječna, po daskama koje život znače, kujem svoju budućnost i nalazim svoj nemir, svjesna bespovratnog duga i nesvjesna sadašnjosti. Cinik postah, što u krevet pun knjiga tek ponekad se ugura i potrči za snom, pa ti snatriči ispiše stih. Oprosti, pjesnici uvijek duguju riječi.